Fadil Softić i Mirko Ratković, mještani Grabovca, zahvalili su gradskoj upravi. Kažu da će im asfaltirani put u mnogome olakšati život u naselju. Zahvaljujem su ime građana svih Grabovca, gradu, Prijedoru, gradonačelniku na tim put koji smo dobili. Htio bi još da podsjetim da smo ovdje zajedničkim snagama odradili jedan jako, jako lijep posao, da smo ovdje bošnjački i srpski dio stanovništva zajedno, da živimo u savršenom skladu i da smo ovo sve proveli baš onako fino. Gradonačelnik Prijedora Mineko Đaković napomenuo je da je riječ o dionici dužine 1176 metara, čija vrijednost radova iznosi 76.000 maraka. Ovaj put se nalazi u najnaseljenijem dijelu ove mjesne zajednice, što je bio i razlog više da ga asfaltiramo, rekao je gradonačelnik, dodajući da su ovim radovima na određen način i otpočeli ovogodišnji poslovi na rekonstrukciji, asfaltiranju i nasipanju puteva na području grada Prijedora. Priprema se dolazak proljeća, a u Prijedoru počinju radovi na rekonstrukcijama i izgradnji puteva. Rade se rekonstrukcije makadamskih puteva, rade se rekonstrukcije asfaltnih puteva, a uskoro će početi izgradnja predviđenih asfaltnih puteva na području grada Prijedora. Ovo je jedan od prvih projekata koji je ove godine izveden ovdje u naselju Petrovo. Sead Jakupović, predsjednik Skupštine grada, istakao je da je riječ o zaseoku u kojem zajednički i u skladu žive Bošnjaci i Srbi, te da su sredstva za ovaj put obezbjeđena još prije 2 godine. Ovdje živi mješovito stanovništvo srpsko i bošnjačko i nije bilo nikada nikakvih problema, što ja i danas želim da to potenciram. Među nama smo ovdje zajedno smo se trudili da ugostimo i radnike ovoga preduzeća i evo ovdje naše drage goste. Uvijek smo bili dobri domaćini i to ćemo ovoga puta. Prema tome još jednom na kraju svima koji su na bilo koji način pomogli da se ovaj projekt implementira, hvala i želimo da budemo kvalitetni partneri i u drugim projektima kada je u pitanju grad Prijedor. Ovaj dio puta svojevremeno je bio asfaltiran, ali njegovo oštećenje bilo je veliko da se saobraćaj zbog brojnih rupa odvijao otežano. Novi asfalt načinio je ljepšu sliku ovog zaseoka, a mještani kažu da će ga čuvati od vozila prekomjernog tereta koja su im uništila raniji put.